Dobar dan i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. How do people in Croatia take care of their gardens? What are the most common plants and flowers you can find in Croatian gardens? And what words do you need to talk about gardening in Croatian? Stay with me to find out. Danas pričamo o vrtu. Vrt je mjesto gdje ljudi uzgajaju biljke, cvijeće, povrće i voće. U Hrvatskoj su vrtovi važan dio svakodnevnog života. Bilo da se radi o malim kućnim vrtovima ili velikim seoskim imanjima. Mnogi ljudi u Hrvatskoj imaju vrt u kojem uzgajaju rajčice, paprike, krastavce i salatu. Povrće iz vlastitog vrta je svježe i ukusno. Osim povrća, često možete vidjeti i voćke, poput jabuka, šljiva i smokava. Cvjetnjaci su također popularni. U hrvatskim vrtovima često rastu ruže, lavanda, suncokreti i jorgovan. Cvijeće ne samo da uljepšava vrt, već i privlači pčele i leptire. Ako želite razgovarati o vrtlarstvu na hrvatskom, korisno je znati nekoliko izraza. Na primjer, kada želite posaditi biljku, kažete sadim cvijeće. Ako zalijevate biljke, možete reći zalijevam vrt. Ako uklanjate korov, kažete čupam korov. Vrtlarenje je opuštajuća i korisna aktivnost. Mnogi ljudi vole provoditi vrijeme u vrtu, uživati u svježem zraku i brinuti se o biljkama. A sada pitanje za vas. Imate li vrt? Što uzgajate u svom vrtu? Pišite u komentarima. Nove riječi, new words. Garden, vrt. Plant, biljka. Flower, cvijet. Vegetable, povrće. Fruit, voće. Tree, drvo. Grass, trava. Soil, tlo. Watering can, kanta za zalijevanje. Shovel, lopata. To plant, saditi. To water, zalijevati. To weed, čupati korov. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. If you want to support my podcast, feel free to visit my Patreon website or buy me a coffee. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi. Ćao!